Kineska legenda o Božuru. Jednom davno u dalekoj Kini vladala je carica Mu. Jednoga dana odlučila je napraviti najraskošniju zabavu ikada, a za to joj je trebalo cvijeće, pa je naredila svom cvijeću da izvoli procvjetati. No to baš nije bilo jednostavno, zato što svo cvijeće ne cvate u isto vrijeme. Pa su se krizanteme, šljive, trešnje, grmovi ruža našli na 100 muka, jer kako će oni sada procvjetati, a nije im još stiglo vrijeme za to. No, cvijeće se pomalo i bojalo te carice Mu, pa su upregnuli sve svoje snage da procvjetaju. Na dan zabave, carica je ponosno koračala svojim vrtom. A tada je naišla na grm Božura, koji jedini nije otvorio svoje pupoljke. I koliko god da je carica vikala, prijetila, molila, on jednostavno nije htio otvoriti svoje pupoljke. Tada je carica Muga odlučila kazniti. Rekla je svojim slugama da odvedu taj grm Božura negdje daleko, gdje ga nitko neće vidjeti. I tako nakon dužeg putovanja grm Božura se našao visoko gore u planinama u jednom planinskom selu. Grm Božura, kada je stigao, pogledao je gdje se on sada nalazi i vidio je da je to jedno maleno planinsko mjesto gdje žive siromašni, ali marljivi i sretni, veseli ljudi. I baš je tamo odlučio i procvjetati. Drugo jutro seljani su se jako iznenadili kada su primijetili rascvjetani grm Božura, a i cijelo selo je mirisalo na prekrasan miris Božura. Naravno, glas o tome da je Božur otvorio svoje pupoljke došao je do same carice. Ona se sada jako razljutila, jer kako je Božur mogao otvoriti svoje pupoljke tamo nekim seljanima, a nije htio njoj. I odlučila je ponovo kazniti Božur. Sada je naredila svojim slugama da odu gore visoko u to selo i da zapale grm Božura. Sluge su došle, pronašle su taj prekrasan grm Božura i zapalile su ga. Grm Božura je gorio, sve dok od njega nije ostalo malo pepela. A tada su se sluge vratile i donijele vijest carici. No sutradan, na tom mjestu gdje je ostalo još sasvim malo pepela, izniknuo je još veći, ljepši i mirisniji grm Božura.